Godina veoma intenzivnog rada i za udruženja građana Fojničani iz Maglaja započela je osnivanje mreže za zaštitu prirode u Bosni i Hercegovini na konferenciji održanoj u Tesliću, a nastavila kroz tri vrlo uspješna naučno-istraživačka kampa. Prvi je bio na području Radunica općini Žepče, gdje smo istraživali jedno barsko područje, jedno područje uz biciklističku stazu Fojnica koje mi također gradimo neko vrijeme, već i dobar dio smo posla već tu i završili, međutim bilo nam je značajno da i snimimo to nulto stanje na tom području, da imamo kakav je biodiverzitet i imali smo dosta stvarno interesantne rezultate sa to područje. Nastavili smo dakle prošle godine istraživanje pećine Mokra Megara, ali i cijelog Ozrena. Dakle, imali smo veliki znanstveno-istraživački kamp za područje Ozrena gdje smo stvarno imali fenomenalne rezultate. Prilikom istraživanja na Ozrenu otkriveno je najviše stanište velikog potkovičara u Bosni i Hercegovini. Radi se o vrsti šišmiša koja je u dijelovima zapadne Europe potpuno iščezla. Također na Ozrenu je otkriveno i najveće stanište makedonskog titona u Europi, s obzirom da se radi o endemskoj vrsti Balkanskog poluostrva. Završili smo to sa kampom na Tajanu gdje smo ove godine posebnu pažnju posvetili zaštiti šišmiša kroz projekat zaštitimo, dakle cilj da se zaštite sve vrste šišmiša u Bosni i Hercegovini. To smo radili u koordinaciji i partnerstvu s našim organizacijama, isto iz mreže za zaštitu prirode. Dakle, mi generalno pokušavamo sad da sve te naše projekte radimo u partnerstvu sa našim organizacijama iz mreže za zaštitu prirode, tako da i ove godine nastavit ćemo u istom pravcu. Iako je udruženje građana Fojničani već odavno preraslo lokalne okvire, ono i dalje realizuje aktivnosti u naselju Fojnica u kojemu je i sjedište. Radili su i još uvijek radi na izgradnji biciklističke staze koja je već privukla pažnju ljubitelja prirode, a projekat Korupcija u šumi jedan je od njihovih projekata koji su posebno pobudili interes javnosti. Gdje smo također htjeli ukazati da je jedan od razloga zašto ta naša šuma vrijednija, prirodna bogatstva šumska nisu zaštićena, ta nekakva institucionalna korupcija. I na par primjera to smo vrlo očigledno i pokazali. Nadamo se da će sve ti naši projekti, dakle, koji su dio nekakve slagalice, dakle, svaki sve jedan projekt je usmjeren ka istom cilju, dakle, da se zaštite naše te vrijedne prirodne, ta vrijedna prirodna bogatstva. Prošle godine započela je priča o tri grada, tri parka prirode i turističkom brendiranju područja Maglaja, Žepča i Zavidovića u jedinstvenu turističku destinaciju. Udarili su temelje razvoju brenda koji bi u budućnosti mogao postati prepoznatljiv u Bosni i Hercegovini, ali i izvan zemlje. Sekretar udruženja Fojničani ističe posebnu važnost saradnje sa misijom OSCE-a u Bosni i Hercegovini i njenim terenskim uredom u Maglaju, koja je rezultirala brojnim aktivnostima na među entitetskom pomirenju. I kao rezultat tih projekata, evo, drago nam je da se na Matinski vis realizira jedan veliki projekt koji financira Europska unija, koji je isto rezultat našeg zagovaranja, radi se dakle novi put na to područje. Zagovaramo područje, da se to područje dominiraju, područja između Teslića i Žepča i područje između Maglaja i Doboja, tako da se još na neki način stvori bolji uvjeti za razvoj održivog turizma na tim područjima. Dakle, jako je bitan taj aspekt pomirenja i mi smatramo generalno da ova naša da ove naše aktivnosti koje se tiču zaštite prirode, koje su nekako ujedinile sve građane i građanke u Bosni i Hercegovini, da su doista sjajan mehanizam da napokon shvatimo da nam je budućnost zajednička i da samo zajednički se možemo odbraniti od ove opasnosti, ja bih čak rekao pošasti, ove koja napada našu prirodu. Za 2024. godinu iz udruženja Fojničani najavljuju tri nova naučno-istraživačka kampa. Na području Blagaja u Hercegovini, na području kanjona Komarnice u Crnoj Gori i na Ozrenu, kojim se želi zaključiti istraživanja i svi ti materijali službeno uputiti Zavodu za zaštitu prirodnog i kulturnog nasljeđa Republike Srpske, koji je zadužen za zaštitu prirode na tom području.